Vi ćete radi jedne parkirne kazne ovrhu ću vam nalijepiti, ali netko može ne plaćati poreze, bio on Tedeschi ili Todorić, ništa. Neće se sjesti na hipoteku dvorca Todoriću. A zna se da je radio dvorac, a zapravo je prijavio da gradi dvorac, a zapravo je radio sebi obiteljsku kuću. To su ogromni porezi koje nije platio. Je li njemu država sjela s hipotekom na kuću? Nije. A imam sad jedan slučaj iz Sesveta, obitelj koja, kao većina Hrvata, krpa kraj s krajem, bila je 1500 eura dužna poreznoj upravi, platit će s odgodom. Ne, država odmah, brže, bolje, odmah hipoteka na kuću. Da nije ni znao. Razumijete, to su teme. Tko o tome govori? Odlučnost i pravednost. Mi u našem djelovanju ne trebamo izmišljati toplu vodu. Tko mi se sviđa, tko mi se ne sviđa. Želim pravni poredak, funkcionalan, da smo svi jednaki pred zakonom. Willy Brandt, kancelar bivši Njemačke, Nobelovac, on je znao reći, dame i gospodo, mir nije sve, ali bez mira sve je ništa. Ja ću reći, pravna država nije sve, ali bez pravne države i pravnog poretka sve je ništa.